Još jednom pozdravu, emisija Uživo Face to Face, profesorica doktorica Jasna Bajraktarević, doktor nauka psihologije, redovni profesor Univerziteta u Sarajevu, terapeut, osnivač psihološkog savjetovališta, bosansko-engleska varijanta psihopraktik ili psychopraktik i udruženja za psihološki konsulting Neurofeedback centar, profesor i predavač po pozivu na više evropskih i regionalnih univerziteta. U toku karijere kao autor objavila preko 70 naučnih stručnih radova i publikacija, 13 knjiga iz oblasti psihologije, te bila edukator i predavač na preko 100 seminara, stručnih i naučnih konferencija. Dobro večer, profesorice. Dobro večer. Danas svima treba psiholog. Pa već odavno bi to trebalo da postane praksa i sport svih nas, umjesto sportnih teretana. Ono, nervozni, nekako ih se sve tiče, što kaže Andrić, pa ne tiče, pa su uspavani, pa onda prevrnu svaki kamen da bi našli informaciju i to. Jel sam možda nešto reći, neka korektna psihologija, da smo svi u nekom sličnom nekom psihostanju? Da, do korone je to možda i moglo da se nekako generalno psihološki uvek gledate individualno svakog čoveka, pojedinca i gledate neku mikrostrukturu, makrosvetu. Međutim, zaista nakon korone možemo da kažemo da u kolektivnom smislu anksiozno-depresivnih poremećaja ima puno, da još uvek istraživanja nisu završena, dakle rade se longitudinalne studije, ali sva su metodološka predviđanja da će se za izvesno vreme doneti zaključak da je korona zapravo inicirala porast upravo tog stanja i anksioznosti, i depresivnosti, i melanholije, i različitih oblika poremećaja ovog tipa. Pazi, nisam te pitao ništa u vezi korone, ali svaki laik će reći, ljudi govore najobičnije, nešto nisam okej poslije korona i to. Sada radiš, praktično imaš ordinaciju i teoretičar si i toliko iskustva i to. Čime povezuje? Šta je to? Zatvorenost nekakva, pa ljudi malo ne mogu sebi da se vrate. Jer je to virus pa nešto u organizmu. Puno klijenata koji su dolazili kod mene pokazivali su simptome sindroma hroničnog umora koji je postao vrlo aktuelni i vrlo ozbiljni, vrlo teška dijagnoza. Sindrom hroničnog umora. Još uvek je u istraživanju posljednjih 3-4 godine Svetska zdravstvena organizacija posebnu pažnju posvećuje upravo ovom problemu, jer sindrom hroničnog umora nije tako jednostavan, prosto kako mu ime govori. Kad kažete umor, to je ono legneš pa se odmoriš. Ne, to je jedna kompleksna simptomatologija u kojoj imamo problem na više različitih organa, gde je uvek povezanost, ono čime se ja bavim, zapravo deo psihe, stresa koji utiče na različite organe. Ta povezanost je nešto o čemu malo ljudi je do korone vodilo računa, a sada kad sindrom hroničnog umora postaje sve češća dijagnostika u svetu pa i kod nas, sve više ljudi se time bavi i ono što je bitno da u timu lekara koji se bave ovom dijagnostikom zaista psihološki deo zauzima veliki deo toga. Simptomatologija sindroma hroničnog umora je nešto što se poklapa sa simptomima koje su ljudi imali nakon preležane korone. Ljudima je već dosta priča o koroni, ali nažalost mi sad imamo posljedice za koje ne znamo gde da ih svrstamo. Veliki broj ljudi ima problem sa anksioznim napadima, sa vrlo čestom anksioznošću, sa sve ozbiljnijim oblicima bipolarnog poremećaja, sa depresivnošću i to od dece, pa zaista kod uzrasta svih generacija. Kako se to, profesorice, kako je rekao, vidi, mislim neko primijeti neko na nekome, ili kako čovjek to može da osjeti, taj sindrom hroničnog umora? Šta je to? Ali nekim jednostavnim riječima da objasnimo ljudima. Jednostavnim riječima, kada počnete da imate ozbiljnu neurofiziološku simptomatologiju, kada zapravo organi počinju da reaguju drugačije, kada je frekvencija organa sasvim drugačija, kada vi osjećate simptome od jednog neenergičnog stanja do bolova, bolova u kičmi, bolova u glavi, različitih oblika, kada imate utisak da vam se organizam raspada. Da sad ne bismo išli u detalje, zato se i zove sindrom, zato što je skup različitih simptoma koji u neurofiziološkom smislu napadaju sve organe. A šta je prvi osjećaj? Prvo je nešto u glavi? Različito kod različitih ljudi, kod različitih individualnih. Samo ime kaže, da li to samo ime kaže hronični umor kao nešto mi se ne da, nikakav sam... Nije to, to je mnogo ozbiljnije, mnogo jači. Ljudi koji imaju sindrom hroničnog umora zaista su vrlo osetljivi na tome jer kažu da niko ko se time bavi nije dovoljno objasnio koliko je to bolno stanje. Izuzetno bolno stanje. Boli? Da. sve različiti organi, različiti sistem, odlazite kod ljudi, kod lekara različitih profila i onda zapravo dođete do psihologa negde na kraju kada krenemo da vidimo koji je to stres, koja vrsta iscrpljenosti, burnout koji postoji i naravno zaista velika simptomatologija koja stoji iza toga i ozbiljan medicinski pristup sa ozbiljnom farmakoterapijom i obaveznim psihološkim lečenjem i tretiranjem u psihoterapijskom smislu. Čovjeka zbog psihe zaboli bubreg. Dugo godina je psiha bila neopravdano zanemarena kod bilo kog medicinskog problema. A onda sada već imamo psihogeni sterilitet. Sve češći. Psihosterilitet? Psihogeni sterilitet, da. Puno bračnih parova. Dakle, problem bračnih parova, sve više ljudi odlazi na IVF. Ono što savjetujem svima, da prvo odu kod psihologa i da vide da li postoji neki psihogeni problem i često se ustanovi da zapravo postoji. Tako i kod različitih bolesti i ono što sa čim radim i čime se i bavim na kraju krajeva, to je to dijagnostikovanje i usaglašavanje. Koliko je psiha uticala na to da vi imate neurofiziološke simptome. Od povećanog pritiska, tahikardija, lupanja srca, različitih oblika, govorimo onako kako ljudi doživljavaju te simptome. Znojenje, gubljenje nogu, utapanje nogu kao da su vam gumene i čekate da prođete kroz pod. Dakle, to su sve simptomi koji vrlo često podsjećaju na infarkt, radi se o anksioznim napadima i da ne nabrajam. Toliko je tih simptoma koji ukazuju na probleme. Problem ljudi koji imaju sve veći broj alergija, astme i za mnogih tih problema. Dakle, problem u smislu ljudi koji imaju od policističnih jajnika pa nadalje, problem insulinske rezistencije, Hashimoto sindrom koji je gotovo, znači problem štitne žlezde, to je toliko postalo rasprostranjeno da ljudi zapravo kreću... Šećer? Naravno. Zavisi koji tip, ali imaju oni koji su urođeni, ima oni koji su stečeni. Dva, to je kao epidemija. Živimo život u kojem su nas ubrzali jako, ubrzali su nas društvene mreže, ubrzali su nas zahtevi, ubrzao nas je stil života, ambicija, potreba za konzumerizmom, osjećaj da život prolazi pored nas, gledajući društvene mreže, stalno negde kasnimo. Možda smo svi ludi, ali stvarno prolazi. Svi kukaju na taj osjećaj brzog protoka vremena. Šokirani su ljudi da je nešto bilo prije 2 godina, činjenica da je bilo prije. Zato što nemamo slobodnog vremena da kažemo da nam je dosadno. Ljudi su 24 sata u pogonu. Dakle, ili rade, dolaze kući, u tom momentu uzimaju telefon i tada se posvećuju društvenim mrežama. I odatle tu treba tražiti koren raznih problema. Prvo u tome što nismo svesni života oko nas, drugo, društvene mreže nam diktiraju stil ponašanja. Ako nisi upratio ovo, ako se nisi dovoljno oglasio, pogotovo taj deo u kojem je influencera u svim zanimanjima jako puno, life coacheva, trenera, ljudi koji pokušavaju da objasne život. Dakle, vi pokušavate da postanete neko ko utiče na druge ljude i to samo po sebi stvara anksioznost. Ja kažem da verovatno većina influencera koji se time ozbiljno bavi već ima anksiozno-depresivni poremeć, jer taj pritisak da morate da ostanete u algoritmu, taj pritisak da marketinški ako ne objavite nešto, vi ispadate. Dakle, vi koji to radite, utičete na druge ljude, i drugi ljudi koji vas prate i koji konstantno imaju taj osjećaj da ne žive život, već žive imitaciju života, jedno sa drugim stvara jedan veoma težak, jednu kombinaciju u kojoj smo izgubili taj osjećaj. Šta znači sesti i kažeš, evo polako, imam osjećaj da živim život, da sam tu u tom takozvanom modernom izrazu mindfulnessu, da znam šta mi se dešava, da živim u stvarnosti, a da ne živim stalno sa tim osjećajem pritiska u grudima, sa osjećajem pritiska u stomaku. To ćete jako često čuti i kod školske dece, kod srednjoškolaca, ljudi na fakultetu, a da ne govorim i kod odraslih osoba koje se godinama to osjećaju, nisu znali da treba da potraže pomoć. Ali ovo je iznenađujuće, ti to osjetiš, vidiš u praksi, ili tako? Znači, definitivno nakon korone to je šta? Povećano, ubrzano? Pojačano je i ubrzano, da. Bilo je toga naravno i pre, ali način života, otuđenost, šta je do toga dovelo? Mi smo se povukli, naučili smo u koroni da živimo u svom mikrosvetu. Puno manje druženja, puno manje izlazaka, a ti izlazi, taj pokušaj na silu da stvorimo okruženje koje mi je super, često završava zapravo kako ne treba. Imamo jedan život u kojem slušamo te reklame, reklamira nam se nešto što nije antropološka tekovina kojoj smo težili stotinama godina da bismo do ovde stigli. Imamo jedan novi sistem, za 10 godina se život promenio više nego za posljednjih 100 godina i generacije to ne mogu da prate. Naše generacije su postale posmatrači, nove generacije su postale konzumenti nekog novog sveta sa kojim ne mogu da izađu na kraj. Mi više ne možemo da ih instruiramo pozitivno da izađu kao integrisane ličnosti odatle. Mislim da su se svi pogubili i vidimo to svakodnevno. Da, priča o novim generacijama, preciznije o djeci, evo, završava, nažalost, katastrofalno, završava ubistvima i to, ali čitam ta tumačenja i pitam tebe za profesionalno tumačenje. Ljudi primjećuju svoju djecu gdje je razlika 3-4 godine, da to jesu dvije generacije, ali suštinski su šta maltene vršnjaci, da su nevjerovatne razlike između djeteta od 15 i brata i sestre ili dva brata, 11 godina, da i tu postoji nešto kao ubrzanje. Da je maltene između gotovo vršnjaka, a 3-4 godine razlike, postoji generacijski jaz. Sad kad si to pomenuo, zaista moram to da kažem, da izražavam iskreno saučešće i osjećam tu jednu najdublju bol za ljude koji su doživjeli najdublju antropološku bol, a to je da vide da im je neko nasilno oduzeo decu. I sve ovo što se dešava i u Srbiji, i sve smo to mi imali i u Bosni i na Balkanu generalno. Sklona sam tome da kažem da je Balkan mentalni, a ne geografski pojam. I ono što se nama sad dešava je to što se dobro povlači pred zlom. I šta god to značilo, najviše se odražava na deci. U kom smislu? Trenutno imamo jednu veliku konfuziju i među decom, i među roditeljima, među prosvetnim radnicima ili ono što smo zvali sistem. I ono što sve isplivava u momentima kada se tragedije poput ovih dešavaju, a mi ih sporadično imamo. Imali smo te tragedije od Denisa Mrnjavca, od Alekse, od Mahira Rakovci. Imali smo od pojedinačnih slučajeva do ovako tragičnih kako se dešavaju. Zapravo nas ostavljaju nemim pred tim šta nam se dešava sa generacijama koje dolaze. A dešava nam se to da mimo naše volje, mi zaista jesmo stavljeni u jedan turbulentni centrifugalni sistem gde nas izbacuje u orbitu i mi ne možemo to da zaustavimo. Mi ne možemo kao ljudi, kao profesionalci, kao roditelji, mi više ne kontrolišemo razvoj, integritet naše dece. Kontrolišu Instagram i TikTok. Škola i obrazovni sistem više ne educiraju decu. Educiraju ih Instagram i TikTokovi. Njihovo poznavanje jezika, ono čemu smo svi težili da nam deca budu poliglote, zaboravljamo da u jednom momentu stvaranjem maternjeg jezika od jezika koji nije maternji, mi stvaramo sebi novu ličnost. To je jedan novi psihološki fenomen, zbog čega se psihoterapija uvek insistira da se radi na maternjem jeziku. Na maternjem jeziku ste vi ličnost koju imate. Na stranom jeziku koju usvajate kao materni ste ličnost koju sami stvarate, postajete nešto drugo. I taj psihološki fenomen je zaista nov fenomen koji će se odraziti, koji mi koji radimo sa decom možemo da vidimo. Sve to zajedno daje jedan osjećaj gde mi više ne kontrolišemo. Puno je bilo situacija, pokrenula su se razna pitanja, puno je grešaka napravljeno od strane svih koji su bili akteri, evo svega što se dešavalo od 3. maja, u tumačenju svega što se dešava. Ali da izađemo iz mikrooblika, nemamo pravo iz etičkih razloga da tumačimo aktere svih tih događaja, ali generalno gledano mi imamo Open AI, veštačku inteligenciju koja dolazi. Imate obrazovni sistem koji to više ne može da prati. Obrazovni sistem je jedan zastareo sistem čiji promjena kurikuluma ne može brzo da prati digitalnu promjenu koja se nama svima dešava. I mi imamo upravo to da roditelji nemaju mogućnost da nađu zajednički jezik sa decom. Često se govorilo o tome roditelji pričajte sa decom. Zaista mislim da većina roditelja priča sa decom. Pitanje je da li deca žele da pričaju sa roditeljima. To je bilo centralno pitanje od prošle sedmice ko je kriv zbog ovoga što još se dešava i desilo i u Beogradu, a i ovdje sa generacijama i zanimljivi su odgovori. 28% je kazalo da su roditelji kuća, u blizu da je to vlast, 24%. Ali mi je zanimljivo bilo da je samo 11% kazalo da je to zbog interneta. Pa pazite, mi smo postali svi konzumenti interneta toliko da ni ne možemo da razumemo da postoji život bez toga. I ne treba da postoji. To je isto kao kad bismo se vratili da kucamo na pisaćoj mašini. Bilo je ovdje predloga da se uzmu telefoni, da se isključi internet i ne. To je zaista nešto što neće doneti apsolutno dobro ničemu. Šta je problem u tome? Problem je što svi kaskamo. Ja smatram, sudeći po onome što radim, roditelji jesu zainteresovani u radu sa decom, ali ne svi. Jako je teško govoriti generalno i šta god kažem preti opasnost da napravim grešku ako se to izvuče iz konteksta. Jer imate roditelje koji jako puno razgovaraju sa decom. Imate roditelje koji razgovaraju, ali razgovaraju na način da su vrlo kritični, prekritični, stvaraju negativan utisak sa decom. Imate roditelji koji ne razgovaraju. Dakle, ništa ne možemo da gledamo upravo sa aspekta potpune, apsolutne kolektivne krivice i to je ono što treba se kloniti davanja generalnih zaključaka. Dakle, u ovom slučaju moramo svi da vidimo na koji način ćemo vratiti nešto o čemu nismo do sad razmišljali. Mi imamo, probat ću da ne koristim metodološku i psihološku terminologiju upravo zato što u toj jednostavnosti moramo da vidimo gde treba da se krećemo. Postoji od milion dimenzija jedna koja je jako bitna, a to je dimenzija ličnosti od empatije do psihopatije. Psihopatija je deo antisocijalnog poremeća ličnosti. Bilo je puno reči, psihopatija, sociopatija, da li je nešto urođeno, da li je nešto stečeno. Dakle, puno i tačnih i netačnih informacija. Ali hajde da sad to sagledam upravo s ovog aspekta. Šta je empatija? Potpuno prisustvo emocije i potrebe čoveka da brine o drugom čoveku, da osjeća emociju drugog čoveka, da osjeća bol kada drugog čoveka boli. To je jedna potpuna empatija. I onda na drugom kraju te dimenzije imate, da sad ne zalazim u pravilne izraze DSM kategorizacija i ostalo, imate nešto što većina naših slušalaca prepoznaje kao psihopatiju, potpuno odsustvo emocije, potpuno odsustvo uživljavanja u tuđe emocije i potpunu potrebu da drugima nanosite bol i da u tome uživate. Opet, tu ima izuzetno puno različitih oblika. Ta dimenzija je pomerena u pravcu ponašanja koje ide u prilog psihopatiji. Emocija već odavno je nešto što se smatra patetičnim, teatralnim, često manipulatorskim oblicima ponašanja, jer mi nismo uspeli da napravimo jednu osnovnu kategoriju, a to je da ljudi koji imaju emocije na bilo koji način budu pohvaljeni, budu istaknuti, budu poštovani. Jer reći ću vam jednu osnovnu stvar, osnovno pitanje kako prepoznati te ljude oko sebe, kako prepoznati ove ljude koji spadaju u domen ove dimenzije psihopatije. Ne treba vam fakultet psihologije, doktorat psihologije ili pedagogije da biste mogli da napravite kategoriju, samo 4 kategorije, svaki laik može to da napravi u analizi ljudi i svoje dece i roditelje i ljudi sa kojim radi i šire društvene zajednice. Postoje 4 surovo rečeno laičke podele ljudi. Žrtva, nasilnik, posmatrač i pomagač. Još jednom. Žrtva, nasilnik, posmatrač i pomagač. Žrtva su ljudi koji svojom ličnošću trpe zlostavljanje različite prirode. Bilo u svojoj porodici, bilo na ulici, bilo u školi, bilo na poslu. Nasilnici su ljudi koji na različite načine zlostavljaju žrtve. Psihološki, fizički, finansijski, ekonomsko, seksualno, nije ni bitno. Uglavnom, nasilna struktura ličnosti. Ove 2 su jako zanimljive koje nisam vidjela da je neko pomenuo. To su posmatrači, ljudi koji stoje sa strane i ne reaguju. To je ono o čemu smo puno govorili, kada ljudi, kada se desi zlo i niko ne reaguje, kada se desi napad na nekog i niko ne reaguje, i sve više je posmatrača. Imate pomagače. To su oni ljudi koji će primetiti da neko nekom nanosi zlo, koji će reći mama, tata, znate šta su uradili dečku u razredu. To je kolega na poslu koji će reći direktoru prestanite da ga maltretirate, radite mu to godinama. To su pomagači. Ove 4 kategorije možete da vidite u svojoj porodici, opet ponavljam, svud oko vas. I to je ono što nama treba da se vrati, a ide u prilog onog što sam rekla empatiji. Od ove 3 kategorije, žrtve i nasilnici koje mogu da se prepoznaju, treba da budu, sad ću reći šta jeste prava prevencija svega ovoga, treba da budu izdvojeni. Posmatrači Sa njima treba razgovarati i vidjeti zašto su ostali zaleđeni u tome da ne reaguju. A pomagači treba da budu izdvojeni, pohvaljeni, nagrađeni još od vrtića pa nadalje u životu. Mi smo sve obrnuli, zato i imamo najviše ovog što nam se dešava. Pomagači su često kažnjeni za ono što rade. Posmatrači apsolutno postaju neutralni, povlače, ulaze u senku i nikom ne trebaju. Nasilnici postaju glorifikovani, postaju neko koga se ljudi plaše, postaju neko ko kopira. Imamo kopiranje ponašanja nasilnika koje se kopira bilo sa televizije, bilo sa društvenih mreža. Imamo žrtve kojima niko ne prilazi, žrtva je žrtva i niko na pravi način ne reaguje kada primeti da je neko žrtva. I vrlo često ćete kod bilo kog zlostavljanja, bez obzira da li je zlostavljanje izvršeno nad decom, nad odraslim ljudima, u porodici, u školi, u bilo kom sistemu, vidjet ćete da je kada se dese manje različitog intenziteta tragične situacije, uvijek je prisutno zataškavanje nasilja. Uvijek se dešava nešto, uvijek se dešavalo, ali sada je to zbog društvenih mreža očigledno. Ne znam u koju bih grupu to, da bi tako trebalo da nazovem, trebalo bi. Navijači. Znači imamo tu ubistvo u školi Ribnikar, jer imamo odobravanje i navijanje za dječaka ubicu. I imamo, to je već donekle obrađen fenomen, taj kopi, to neko imitiranje. Ali ovo navijanje kao bravo, super, odobravanje i to, ko su ti ljudi, kako to tako... Oni spadaju u nasilnike. Nasilnici. Znači, bez obzira, oni to što stoje sa strane, to su nasilnici. Zato vam kažem, vrlo je lako kategorisati. Samo navijanje, stavljanje u krug, sklanjanje, snimanje mobilnim aparatom, nasilnik. Pripadaš tome. Iako nisi izvršilac toga, ti pripadaš tome. Zato što u strukturi ličnosti imaš potrebu da gledaš zlo i da ne reaguješ. To je to. Dobro se podlači nad zlom. Zlo postaje popularno. I to nam je popularno već 30 godina. Ne samo na Balkanu, nego svuda. Ali vi tu sad imate upravo situaciju gde je nasilje nešto što postaje popularizovano. I nasilnik koji nije primetio razliku između dobra i zla je nasilnik. I ono što ljudi kažu, zašto kažem zataškavanje, svuda se ćuti, kada se ćuti u tome, to je saučesništvo. Kada znate da postoji na poslu, u razredu, na ulici, u kući, kada čujete, ako ne reagujete, saučesnik ste. Ako ne prijavljujete, saučesnik ste. Dakle, to je ta, u porodici ako postoji nasilje i ćutite, vi ste saučesnik. I taj deo je jako bitan. Znači, govorili smo, razne stvari su se ovdje napominjale kao prevencije. Nisam čula da je iko istakao nešto što je suština kako razlikovati ove 4 kategorije, šta uraditi na vreme dok može da se primeni. Onog momenta kad vidite da je neko žrtva na bilo koji način povučen, ne reaguje, izolovan je, ljudi na pravilan način na poslu ili u školi nemaju komunikaciju sa njim, nikom se ne obraća, pa onda imate nasilničku strukturu, provokacija, emocionalno zlostavljanje, zaista jako puno načina mobinga, da ne govorimo o tome. Prava prevencija sastoji se u psihološkom profiliranju ličnosti. Dakle, onog momenta kad vidite odstupanje nečijeg ponašanja, bilo da su u pitanju dece, bilo da su u pitanju odrasli, morate da ih dovedete u situaciju da budu psihološki profilirani. Mi znamo za psihološka testiranja. To su ona u domu zdravlja i u klinikama gde uradite kliničko ispitivanje. Međutim, psihološka profilizacija je širi aspekt analize strukture ličnosti. Ljudima da primijete, dajem pojma u komšiluku da je dijete kod dojuče bilo vedro, veselo, ovo, ono ili žena, šta ja znam, koja je žrtva. Ima promjenu ponašanja. Šta treba dobro prijaviti? To je proceduralno, naravno da treba atakovati na svijest ljudi. Ali kako sada dobiti priznanje da je ta osoba pod pritiskom ili da je... Problem jeste straha. Ljudi se boje nasilnika. Ljudi ne smiju da reaguju. Međutim, da se vratim na ovo, kada na bilo koji način vidite tamo gde možete da reagujete, struktura ličnosti, ne možete aproksimativno. Ovo je ovo što sam rekla, nešto što je onako prvi deo koji možete da uradite, prvi korak. A onda dolazi psihološko profiliranje. Da je neko profilirao decu koja deluju kao nasilnici, videlo bi se psihološko testiranje koje smeju da rade samo psiholozi, koje je zaboravljeno, jer je psihoterapija kao alat i veština postala mnogo popularnija od onoga za što su samo psiholozi od svih profesija educirani i kompetentni da rade, a to je opsežno psihološko testiranje. I ono što mi radimo, gde odgovorite na stotine pitanja, gde se ne rade samo klinička ispitivanja, gde sa sertificiranim upitnicima, skalama i testovima vi stignete do ozbiljne strukture ličnosti, gde vidite algoritam porodice, transgeneracijski obrazac, mehanizme odbrane, drajvere koji su pokretali čitavu porodicu da bi ličnost na kraju bila ovakva, i dobijete jednu kompletnu sliku o tome gde se vide antisocijalne skale koje apsolutno ne možete da sakrijete i nemate dilemu da li se radi o nasilniku. Najveći problem kako žrtvu dovesti u instituciju, tako da kažem. Kako ga dovesti i kako mu pomoći? Pazite, sad stižemo do toga. Mi imamo institucije koje se time bave. Centri za socijalni rad, školski psiholozi i školski pedagozi, i to je ono što mi zovemo sistemom. Nažalost, moram da kažem da među svim tim institucijama i u svim tim institucionalnim oblicima ima ljudi koji jako dobro rade svoj posao, ali vrlo često su im izvršne i zakonodavne ovlasti vrlo uskraćene. Vrlo često su pod pritiskom. Vrlo često se radi o zataškavanju. Vrlo često vam neko naredi da ne smete da delujete. Pa imamo nasilje u porodici, imamo da se deca dodeljuju nasilnicima kao roditeljima, jer niko nije ustanovio da li roditelj ima psihopatski deo. Često govorimo o tome, koliko god to bilo za debatu, da bi neko bio roditelj, da bi neko bio prosvetni radnik, da bi neko bio, da se bavi ljudima, zaista mora da prođe edukaciju i testiranje da li ima dovoljno empatije, emocionalnosti s time bavi. Kako smo došli do toga? Samo još jednu stvar. Napravit ću samo jednu paradigmu. Vrlo često su ljudima u ovim institucijama vezane ruke. Znate, imamo kategoriju ombudsmana za ljudska prava. Puno ljudi se njima obraća. Oni dođu, mogu da iznesu problem, mogu da savjetuju šta da se dalje radi, ali nemaju mogućnost da deluju tako da bilo kakav problem, pogotovo kad su nasilnici u pitanju, bude izveden i doveden do kraja. Često policija ima vezane ruke i kaže dok se ne izvrši napad ili na fizički način ne mogu da reaguju. A mi imamo pretnji koliko god hoćete, imamo indicija koliko god hoćete da nasilje postoji, da glorifikacija nasilja postoji. I ono što se vraćamo, što često govorimo, evo, ti i ja smo već 25 godina u nekoj ovakvoj interakciji, kad god se dese ovakve stvari mi se vidimo, zlo nije sankcionisano. Zlo nije sankcionisano. Zlo nije kažnjeno. I to je ono što je, kada govorim zlo, govorim metaforički, ali svako odstupanje od emocionalnog otklona, gde ne želiš da naneseš zlo drugome, gde te boli tuga nečija, gde si u stanju da se saosećaš, sve više što se primičemo toj dimenziji psihopatije je ono što zovemo generalno tim zlom koje počinje da biva u nama svud prisutno. Naravno, ne možemo da se ne dotaknemo toga. Opet jedna osuda, različita osuda školama. Prosvetni radnici su kolateralna šteta veoma sistema obrazovanja i programa koji ne mogu da se menjaju i ne mogu da prate. Reći ću vam samo jednu stvar. Veštačka inteligencija, Open AI, GPT, različiti oblici aplikacija, naša deca su toliko educirana da naprosto ta vrsta digitalizacije njihovih neuroloških sistema je daleko u drugom pravcu u odnosu na obrazovni sistem i program koji prosvetni radnici prikazuju i koji daju, koji moraju da se drže. U prijevodu, dijete koje ide u školu, njima je sve što sluša smiješno. A ode sjedne za kompjuter i komunicira. Obrazovni sistem je u raspadu. Naš obrazovni sistem generalno je u raspadu, od vrtića do fakulteta. Jer i vi i tu imate ljude koji nikad nisu smeli da priđu obrazovnim institucijama. Vi i tu imate sjajne prosvetne radnike, ali imate nasilnike među prosvetnim radnicima koji apsolutno su uništili svaku potrebu za edukacijom. I tu ima puno stvari koje može da se uradi. Puno stvari u smislu da se da beneficiran radni staž prosvetnim radnicima, da mogu ranije da odlaze u penziju jer je to izuzetno težak posao, da se što pre promene nastavni planovi programi, ali u apsolutnom redukciji i iskraćivanju rogobatnog programa koji više nikome ne služi, ni u osnovnim, ni u srednjim školama, ni na fakultetima. Dakle, došlo je vreme za radikalnu promenu. Kako vrijeme, nas je vrijeme prešišalo, pregazilo. Bojim se da ovo što se dešava i ovo što nam se dešava na Balkanu i svuda, nije samo na Balkanu, od Amerike pa nadalje, svo ovo nasilje koje vidimo, koje je tragedija ogromna, je nešto što će se ponavljati sve više i više ukoliko ne napravimo radikalnu promjenu i u prosvetnom i obrazovnom sistemu. Rekao sam već u emisiji to, tako bi došlo pa sam zapamtio. Nije Srbija tamo daleko. Ljudi to posmatruju kao to bilo u Beogradu. To je Balkan, to je zajednički prostor, geografski i mentalni, tako da kažem. I ljudi to kao, ma dobro, to kod nas, kao kod nas, to nije moguće, a taj copycat, ta imitacija, to upravo dolazi informacija u Bjelovaru. Evo, panika tamo u Hrvatskoj, u Bjelovaru je djevojčica objavila spisak koga će ubiti i to na internetu, više nije to tajni spisak, nije rukom napisano. Znate gdje je napravljen problem veliki? U samom izveštavanju nakon 3. maja neko je povezao aktere događaja i reč zlostavljanje. I tog momenta je došlo do poistovećivanja. Došlo je do simbola... Među prvim objavama, koje vrlo često nisu bila, ljudi su davali izjave prema nedovoljnim informacijama, ali šta se dogodilo? Došlo je do toga da je u javnost procurila informacija o tome da se radilo o nekome ko je bio zlostavljan. Nakon toga došlo je do onoga što je najopasnija stvar koja se dogodila. U prvih 48 sati pojavio se jedan fenomen antiherojstva, gde je veliki broj ljudi, 45.000 lajkova je bilo. Ljudi su na društvenim mrežama krenuli kao, to vam je onaj sistem Robina Hooda. Svi zaboravljaju da je Robin Hood bio lopov, ali je on otimao od bogatih i davao siromašnima. Taj princip antiherojstva, dakle neko je bio zlostavljan i neko je izvršio nešto. To je jedna vrsta tog pogrešnog poistovećivanja. Kao da se desilo nešto gdje su svi omalovaženi, odbačeni, zlostavljani, se odjednom podigli i krenuli da se svete. I to je taj deo gdje ste vi, gdje su ljudi, informacije koje su procurile, mediji, bez proverenih informacija iznosili stvari koji su bili trigeri, okidači za copycat mehanizam, gdje ste vi u glavama vidjeli da bio je zlostavljan i sad je izašao da se sveti. I on nađe sebe u tome. Nađe sebe jer toga je puno. I odjednom je došlo do zapravo kulminacije psihopatologije, do kulminacije patologije kod dece, kod mladih ljudi, kod starijih ljudi, jer su se odjednom osjetili poniženi. Ne prestaje i neće prestati još dugo, zato što ta patologija prikrivena, potisnuta, neprepoznata je jedna ogromna nuklearna energija koja postoji u ljudima. I zapravo imamo tempirane bombe koje hodaju ulicom. Oslobađanje. Katarza na negativan način, okidači koji ovdje postoje, mehanizmi gdje vi postajete neko ko sme da se suprotstavi sistemu i društvu jer ga je neko zlostavljao, ugnjetavao, bio odbačen, nije razumeo, nije imao prijatelje. I vi danas imate to zlo, to približavanje psihopatskom polu dimenzije, gdje nemate emociju, nemate razumevanje, nemate taj osjećaj da priđete nekome ko je povučen, ko sedi u zadnjoj klupi ili da kolegi koga niste čuli da priča uopšte. Mi ne znamo šta se dešava, ali nismo rekli, hej, čini mi se da nisi dobro. To je ta prva empatija, to je ta prva energija koja je uništena u nama. Ajme to objasni, pa govorila si o tome, da ljudi koji imaju empatiju, dakle imaju suosjećajnost, hoće da pomognu ljudima, razumiju ljude, žele da pomognu, jasno, imaju emociju, da su oni u stvari predmeti ismijavanja. Čak su u očima mnogi ljudi jadovi, ono, šta će on to glumi, šta će on to, nije on, ona nije takva. Ne samo to, nego oni posljednji dobijaju godišnje odmore. Posljednji dobijaju bilo kakve benefite. Nad takvim ljudima smo najgori jer će oprostiti, jer će razumeti, jer će shvatiti. Izlazimo u susret agresivcima jer se njih malo bojimo, a malo ono kao hajmo da krenemo dalje. To je to dobro koje se povlači naspram zlog. Emotivni ljudi, empatični ljudi, ljudi koji razumeju druge ljude, ljudi koji imaju potrebu, oni bivaju marginalizovani. Ali im se i ne vjeruje. Kao glumac, na šta on to, nije takav. Mislim, ta agresivnost nekako ni podištava, ubija tu dobrotu tim ljudima. Jedno se povlače i šute. Zato što to je ta edukacija sa TikToka, edukacija sa Instagrama. Glupo je biti fin, tako da kažem. Upravo je to, to je to. Povlačenje ispred zla. Zlo je postalo popularno, nasilje je postalo popularno. Ako smem da budem buntovnik, ja sam popularan. I to nam se dešava svuda. To je ta sila iza koje ne stoji kompetencija, iza koje stoji praznina, iza koje stoji neznanje, iza koje stoji ti negativni antiherojski autoriteti, iza kojeg stoji taj osjećaj ja ću ti naneti zlo i time ću postati popularan. Šta je rješenje? Ima jako puno rješenja. Ljudi ne mogu sad ići u institucije i nema institucije. I onako su slabe i tolika masa ljudi i hoće, ima potrebu da stane, da razmisli, da ih se utješi. Koji je savjet ljudima da sami? Evo, recimo par stvari. Koliko god izgledali u ovom momentu nerešivi, zaista mogu da budu rešivi. Pominje se uvođenje policajaca u škole. Kako izgleda policajac? Nosi pištolj i spreman je da reaguje. Kako on može da izazove autoritet prema deci? Ne sme da reaguje, ne sme da potegne pištolj i svi to znaju. Šta je onda? Kako će izazvati autoritet? Ti besprizorni ljudi, psihopate, provocirat će ga, on mora da ostane miran. To je jedna od situacija. Ali, zamislite ovo, da u školama postoje istrenirani ljudi. Ja ću napomenuti jedan borilački sport za koji sam se uverila da daje jako dobre rezultate. Moderan je, predlažem ga roditeljima, ima ga ovdje, ima ga svuda. Brazilska džiu-džica. Dakle, filozofija, samopouzdanje, borilačka tehnika, skup različitih borilačkih veština. Razvija kod deca osjećaj samopouzdanja. Zamislite educiranog policajca koji u momentu kada jedan buntovnik kreće da radi, napada bilo koga, ne poteže pištolj, već jednim potezom dovede do toga da nešto što oni zovu gušenje, gde u sportu vi imate tapkanje gde će dovesti do toga da mora da reaguje, samo na jednim potezom kako to rade izvežbani sportisti dovede do toga da ga savlada. To je autoritet. To je jedan od autoriteta. Pa je ovaj škol Ribnikar, pokojni čuvar kojeg su djeca voljela, očigledno je bio spreman i fizički iz toga svijeta, ali ga je dječak ubio sa 13 metara. Pazite, da ne govorimo puno o tome, možda iz etičkih razloga, ali bilo je tu i devojčica koje su pokušali da spasu sve ostale, da ga zaustave, da kažu to, prestani, to ne reaguje. Ali ovdje govorimo o drugoj stvari. Ovo je incidentna situacija. To je krizno komuniciranje. To je situacija prema kojoj ne možemo da se ravnamo jer se ona desi jednom i nadam se nikada više, iako je to samo nada, ali ovo govorimo o stvarima koje treba da se urade. Nemojte da policajac bude samo policajac, neka bude neko ko će uspeti da stvori autoritet drugim načinima deci. S druge strane, recimo još jedna ideja za razvoj empatije po školama. Kod nas, ja ne znam koliko, Senade, možda ti znaš koliko ima osnovnih i srednjih škola. Stice okolnosti, čula sam u Srbiji ima oko 1800. Verovatno i ovdje ima. Da li ko razmišljao o spajanju dve stvari koje su jako bitne? Zamislite da svaka škola uzme po 2 psa sa ulice koja će gajiti. To će biti školski psi, daće im imena. Deca će se igrati, brinuće o njima. Učit će ih, dresirat će ih, dolazit će dreseri. Zamislite da vi sklonite 3-4 hiljade pasa iz Srbije, 3-4 hiljade pasa ovdje. Povezali ste puno stvari, razvili ste emociju. Kod dece koja su se plašila, razvićete emociju, razvićete ljubav, a sklonili ste pse sa ulice. To je ono što radimo svi. Kako razviti ljubav? Šta je ljubav? Briga o nekome. Taj deo gdje svi zaboravljamo. Svi imamo domaće ljubimce po kućama, ali hajde da imamo kolektivni sistem. Hajde da to bude maskota škole. Hajde da to bude nešto gdje ćemo probati da vratimo taj deo. Da uvedemo psihološka testiranja. Ja pozivam psihologe da shvate psihoterapija, alat i veština i to je u redu. Suština psihologije je u tome da vratimo psihološko testiranje. Jako puno testiranja radim u svom savjetovalištu. Psihološko profiliranje. Zašto je to ukinuto u našem društvu, u sistemima? Radi se u domovima zdravlja, radi se u klinikama, radi se u školama. Da, recimo kada se zapošljava, to je ranije bilo najnormalnije. Vrlo, ali nije ukinuto, ima ga još. Ali radi se po nekom formalizovanju sistemu. Malo ko se bavi ličnošću, to je sad već neki deo koji ima. Pitam TV BiH na radio Sarajevo i to znači može biti genij, ali padneš na psihotestu u ražiju, imate kao nešto nisi dobar. Ne možete da padnete na psihotestu, ali možete da strukturalno u ličnosti dobijete pomoć. Ne, možete da dobijete pomoć, možete da dobijete preporuku. Nije više odlazak kod psihologa ili kod psihoterapeuta problem. Otkrije. Ali da vam kažem, hajde da otkrijemo nekoga ko nema dovoljno emocije da bude roditelj. Hajde da testiramo ljude koji mogu da budu roditelji, testiramo ljude koji mogu da rade u prosveti, da testiramo ljude koji mogu da budu lekari. O tome govorim, znači, navodim kao primjer da je to bilo. Ali pazite, vrsta profilizacije je jedno, testiranje je nešto sasvim drugo. I to je ta nova, mi radimo testiranje sa ljudima preko 1500 pitanja. To je jako puno, obimno je. Ali vi kad dobijete, vi dobijete esej o sebi, vi dobijete na 10-15 strana sa psihoedukacijom. Šta da radite? Koliko ljudi spremno da samo... Jako puno napredilo. Ali samo da vam kažem jednu stvar. Koliko ljudi, evo, slušaju nas, koliko gledalaca je otišlo u dom zdravlja i dobilo antibiotik da nije urađen antibiogram? Jako puno. Retko ko urađen. Još više one spavalice, smijalice i ostale tablete. Vi ste dobili antibiotik za koji ne znate jeste li rezistentni. Naravno, skupo je, nema se vremena, naravno da ima puno razloga, domovi zdravlja to ne rade. Dakle, znamo zašto se to ne radi, ali bi bilo poželjno da se radi. Puno bi antibiotici bili manje dodeljeni ili možda adekvatnije ili ciljano za određenu grupu koja je potrebna. Isto vam je i sa psihološkim testiranjem i profilizacijom u jednom širem smislu. Dakle, nema tog observativnog posmatranja, ovaj psihopat, ovaj nije, ovaj može da se rehabilituje, ovaj ne može. Vi imate metode, tehnike, alate koje mi koristimo da matematički precizno utvrdimo koja osobina je razvijena toliko da nemate dilemu. I još jedna stvar. Evo, govorimo sada i o zatvorima i o ljudima koji su u zatvorima. Osim pravnog sistema, postoje metode da se utvrdi ko može da bude rehabilitovan, a ko ne može. Znači, ko je osoba kojoj će zatvor 10 godina, 20 godina, 30 godina dovesti do toga da bude rehabilitovan? Podsjetit ću vas samo na situaciju o kojoj možemo da pričamo, jer su to zvanični podaci nakon obdukcije, ubistvo Denisa Mrnjavca. Način izvršenja zločina ukazuje o tome da se radi o psihopatologiji. Dakle, ovo je već forenzika, ovim se bave ljudi koji se bave i u kriminologiji, ali u psihološkom smislu način zadavanja udarca, broj udaraca, da li je došlo do kružnog okretanja nazubljenog noža ili ne, govori o nameri i o tome koliko je godina potrebno i da li je uopšte moguće da se neko rehabilituje. Dakle, šta možemo da uradimo od tog gde su prevencije do tog da po školama razvijemo taj sistem i opet ponavljam da smanjimo kurikulume. Mi imamo decu u 7. i 8. razredima koji imaju veći broj predmeta od broja godina. To ne sme da se dogodi. Mi na fakultetima imamo jako puno nepotrebnih informacija. Danas deca uče sa interneta. Veštačka inteligencija, Open AI, je nešto što danas deca primenjuju. Pišu eseje, prezentacije. Ja svojim studentima kažem, hajde da probamo da to uradimo. I to ima aplikaciju za plagijat. Pazite, ovo su sve stvari koje prosvetni radnici moraju da uče, moraju da znaju, inače deluju deplasirano učenicima i studentima. Deplasirano delujete ako dođete sa zastarelim, sa knjigama koje su stare 20 godina ili sa metodologijom koja je stara 20 godina. Kako će da nas poštuju? Kako da nas poštuje bilo ko kada nismo u stanju da pratimo i da znamo to što oni znaju? I onda dolazi do konflikta, oni nas ne poštuju, buntovni su, zlostavljaju prosvetne radnike, zlostavljaju ljude, roditelje. Upravo zato što tu dolazi do kolapsa, svi moramo da shvatimo da je došlo vreme promene. Ne više 8 časova dnevno, ne više 17 predmeta, smanjite taj nepotreban obim informacija jer deca i generacije danas svaku informaciju dobiju u sekundi. I onda imate to da će prosvjetni radnici imati vremena za razgovore. Dakle, mi tražimo odgojno-obrazovni sistem. Nemate vremena za odgoj i obrazovanje kad imate nastavni plan i program koji je tu prisutan. A opet, sa druge strane, podcrtavam to. Ne zaboravite da svako nasilje i svako zlo ne pojavljuje se odjednom, već kontinuirano traje na određenim mestima, ali postoji uvek opcija da nije prepoznato zbog nekompetentnih ljudi ili da neko nije želeo da prepozna i da je hteo to da zataška. Kada govoriš o rehabilitaciji, nažalost to je tako, sigurno je to tako, ljude manje zanima rehabilitacija nekog mladog ubice koji je ubio nekog maloljetnog momka, a više zanima priča da li treba rehabilitacija ratnih zločinaca. Gdje se mi tu gubimo u svim tim pričama i šta je rehabilitacija uopšte? Šta to znači? Kako vraćanje u društvo? Kakva resocijalizacija? I to je nama sve na nivou ekscesa. Neko nešto rekao, pa reakcija i 2 dana zaboravi se, idemo dalje. To je jako teško pitanje i svaki odgovor može da bude vrlo problematičan i da izazove debatu. Ali mi bežimo od toga da priznamo da u antropološkom smislu, civilizacijskom smislu, postoje ljudi koji ne mogu da budu rehabilitovani u smislu da od psihopatije se približi empatiji. I mi ne želimo tu odgovornost. Ne želimo da kažemo ovaj se nikada neće rehabilitovati, ovaj čovjek, ova ličnost ne može da bude rehabilitovana zbog različitih poremećaja koji postoje u njemu, zbog odsustva neurofiziološkog sistema koji mu ne dozvoljava da u emocionalnom smislu postane, da to kažem laički, bolja osoba. I mi ne vodimo računa o tome, dajemo kazne koje su zakonske, a ne predviđene za čovjeka koji jeste. I onda imamo recidive, povratnike, silovanja ponovno, pedofiliju kad neko izađe iz zatvora. Imamo ograničenja, ne može više od 10 godina da bude, izađe i napravi isti zločin i opet nam se vraćaju stvari. Jer društvo u celini, znači civilizacija teži tome da veruje da je civilizacijska tekovina to da svako može da se rehabilituje. Nažalost, ne može svako da bude rehabilitovan i ne može svakome resocijalizacija da pomogne i ne može svakome, čak i 40 godina zatvora, da pomogne u promjene. Za kraj, imali smo, nevjerovatno, u našem društvu, tako imali tamo ekskluzivu da imamo zamjenicu kantonalne tužiteljice u emisiji, dakle osobe koje su, kako sama kaže, u kancelarijama, u istražnim postupcima rade, čak i oni to vole. I sada pojavljivanje takve osobe, ono je kod nas senzacija i ekskluziva. I pitao sam je da li oni osjećaju potrebu, da li osjećaju olakšanje kad je vlast promijenjena. Ne govorite da li je ova loša ili ovaj lošija, već ono promjena vlasti i negdje se tu mogu zaključiti da je popustio taj politički pritisak. I mislim da je glavni problem u našem društvu upravo taj da ljudi ne znajući šta da rade sa sobom, šta da rade od sebe, da u stvari gledaju političke lidere i kako oni reaguju tako ovi, kao guruji nekakvi na njih djeluju. Imaju neku transmisiju, vražimate šta je ovo, šta se dešava. Da su ljudi toliko politički naoštreni, toliko su politički opredijeljeni, toliko navijaju ljudi, a pasivni ništa ne rade. Ali postaju agresivni toliko da je to opasno po društvu. Potisnuti bes, potisnuta agresija koja se pomera na članove porodice, na posao, na ulici. U stanju smo da ubijemo čovjeka za parking mesto. Jer ta potisnuta agresija, gde je suština? Svi imamo potrebu za pravdom, a pravde nema. Pa reci. Pravo i pravda nisu isto. Pravde nema. Mi tražimo pravdu. Kada pravde nema, ljudi uzimaju stvar u svoje ruke. I nažalost osjećamo se isfrustrirano jer zlo nije kažnjeno. Nasilnik nije kažnjen. Često je žrtva izopštena i žrtva kažnjena. To što imamo sa politikom, mislim da je više deplasirano govoriti na Balkanu o tome šta je politika radila za 30 godina i koliko je uništila sve države koje postoje na Balkanu. Nije deplasirano, reci. Šta radi politika ljudima? Šta im radi? Projicira indirektno ovo što nam se sada dešava. I opet ću ponoviti, ni politički nasilnici nisu kažnjeni. Očekujemo od Evrope da kazni političke nasilnike, nisu kažnjeni, nisu u zatvorima. Mogu da ukradu, mogu da slažu, mogu da obećaju da ne ispune. Mogu da urade sve za svoje. Mogu da oduzmu pravo na život nekome i mogu da daju pravo nekome ko ne zaslužuje. Živeti 30 godina u životu, u okruženju gde nam fali pravda je najnemoćniji osjećaj koji stvara agresiju. Nemoć je ta koja stvara bes, nemoć je ta koja stvara potrebu da u jednom momentu iz mene izađe to. I nemoć je ta koja stvara agresiju. Nemoćni smo da pomognemo ljudima koji treba pomoć. Jer političko nasilje koje vlada na Balkanu, vlada i na ostalim mestima, nismo mi po tome najgori, ali mi živimo ovde pa to osjećamo. Osjećamo na različite načine je nešto što nas uništava. Kako im je taj osjećaj da svako osjeća da je ugrožen? To je ono što nam se dešava. Zato smo anksiozni. Nemoć. Anksioznost je nemoć da promenimo ono što više ne možemo da podnosimo. To je anksioznost. To svi osjećamo. To je taj deo da ja ne znam, ako ja prijavim nekoga, ko me je napao večeras, ko je napao moje dete, da li je on nečiji, pa će taj neko za njega urgirati, on nikad neće biti kažnjen. I tu bol nosimo godinama na ovim prostorima. I koliko god se mi trudili da se pokušavamo da budemo različiti, države, ne države, svi smo mi istog mentaliteta, svi smo mi iste emocije, svima nama će ista suza da krene za onim drugim, bez obzira koje nacionalnosti. Zato što smo u suštini ljudi koji smo na veštački način razdvojeni. A imamo isti smisao u životu, istu svrhu, istu veru, istu potrebu za pravdom, za tim da volim čoveka, ali mi je to uskraćeno na različite načine. Pravda nam nedostaje, nedostaje nam sistem koji će uništiti zlo i nedostaje nam sistem koji će me uveriti da se isplati biti pošten, isplati biti dobar, isplati biti emotivan, isplati pomoći nekome. A ne zbog toga što ste bili pomagač, zbog toga što ste želi da spasete nekoga, na kraju tragično završite. Nisu svi ljudi isti koji nas gledaju, ali isti su nečemu sigurno. Isprepadani, izgubili su nadu, odlaze. To je problem, to je odustajanje. Šta bi im prije propisala recept ili dala savjet? Mnogo godina sam se borila kao ličnost, kao roditelj, da deca ostanu ovde, da generacije ostanu ovde. Generalno na Balkanu. Boli me taj odlazak. Ali bojim se da bih bila prosto smešna u nadi da kažem da će biti drugačije. Treba da ode svako ko misli da ode. Da proba da vidi kako je tamo. Nije tamo najbolje, ne cvetaju tamo ruže. Ali ako može da se snađe u redu, možda će neko otići i shvatiti da to nije za njega i vratiti se. Ali svako mora da proba da ode. Jer to je kazna za posmatrače. To je kazna za one koji ostaju jer nismo reagovali. Možda je to kazna i za one koji su probali da bahatim načinom čitavu ovu zemlju i ove zemlje naše ostave upravo bez potomaka. Profesorice, odlaze i posmatrači? Odlaze sada svi i otići će. I niko ne može da ih zaustavi. Niko ovaj proces ne može da zaustavi. Mi još ne znamo da li je ovo teorija zavere, pa neko drugi treba da bude naseljen ovde, pa nas raseljuju kao što su raselili puno delova sveta. Možda smo i mi sad došli na red da nas raseljavaju. Možda je u pitanju obezvređivanje radne snage Evrope, pa danas ljudi odlaze za 1700 eura koje će zaraditi u Nemačkoj. Možda je to obezvređivanje jedini način da se Evropa i Amerika možda suprotstave Kini, Indiji i ostalo i radnoj snazi. Mi to još ne znamo. Mi obični laici smo samo tu da ispraćamo svoju decu. Ja ne znamo kako se podražavamo. I ne znamo šta je cilj. Mi vidimo da jednostavno... Ali ja pitam ljudima koji odlaze, znači odustaju, to nema dileme, znači to pričaju ljudi, znači to je neka moja analiza. Ali imam dojem i da je to bjekstvo. Ne znam od čega je bjekstvo. To je bježanje. To preko noći se odlučuje, to se odlazi. Uglavnom je opravdanje djeca, dijete, ne mogu više, nemam nade, ali djeca se uglavnom, idem za djecom, otišla djeca pa ću i ja otići. Pa svi se mi nadamo da će neko našu decu vrednovati, da će neko našu decu poštovati, da će neko našu dobru decu prihvatiti i reći ti si pametan, radan i vredan, izvoli posao da ne mora da se okrenu 5 telefona. Mi nismo poštovani, mi nismo naučili našu decu da budu poštovani. Ovdje ih niko ne poštuje i zato odlazi i treba da odu. Mi koji smo tu, kojima je prošlo vreme, tu smo gde smo. Kome je prošlo vreme? Pa mislim da je prošlo vreme za neki odlazak, ali uvek kažem, ne daj Bože, ljudi su odlazili sa 60 godina. Odlaze tamo u sisteme koji ipak postoje. Međutim, radim sa puno ljudi u inostranstvu. Nije to više to. Nije to isto kao ljudima koji su otišli pre 30 godina. Puno se toga promenilo. Otiđite i vidite. Ono što ću vam reći... A to je problem što odu, vide i ostanu. Ali puno se ljudi vraća, samo mi nemamo statistiku toga. Vraćaju se. Vrati se i određen deo. Vraćaju se, Senade, ali ne na način na koji mi sad očekujemo. Šaljemo decu, moja deca će isto otići godinama. Ti znaš koliko sam ja molila i dok sam bila aktivna i u politici na neki određen indirektan način i ovdje. Ja sam samo molila da dođu ljudi koji će sprečiti taj odlazak. Međutim, sad smo stigli dotle da odlaze svi i da zapravo krenu. Ja nisam neko ko može da pokrene revoluciju. Mislim da smo zakasnili za tu vrstu revolucije. Mislim da moramo da stignemo do tog tog dna da prihvatimo šta se dešava i da onda vidimo da li će se nešto desiti. Znate, imamo hapšenje, niko više ne veruje u ova hapšenja. Hoće li biti pušteni ili neko, da li je to opet neka farsa, da li je to opet neka politička igra. Ljudi se bore. Ljudi hoće da promene nešto. Više niko u to ne veruje. Kako ćete uveriti kad ste toliko je tragedija koje su ostale nekažnjene, toliko je dece ubijeno, a da zločinci nisu kažnjeni, da bismo mi sad poverovali da je došao neki novi sistem. Imam puno godina, sad je malo vreme, stari se, malo je vreme da postanemo onaj cinik u prolazu iz Muppet Showa, znate, ono dvoje što sede gore i kritikuju i gledaju, nije to baš tako. Jer bojim se da generacije koje bi mogle da nas naslede i da imaju tu energiju, da imaju taj entuzijazam, da kažu idemo, ma nije to tako, 25 godina smo ovde, možda je ovo prvi put da ovako pomirljivo zvučim. Ja imam ogromnu energiju, ali sad je usmeravam pojedinačno na klijente koji mi dolaze. Bila sam revolucionar, štitila sam državu od države, borila sam se protiv nepravilnosti, bila sam u tužilaštvu, borila se protiv ljudi koji su činili nepravilne stvari. I? Povukla se. Šta? Ništa se nije desilo. Povukla se. Ja da ostavljam ljudima na pragu ovako 6 decenija. Ljudi povlače i postaju ti posmatrači. Komentatori, ne bih rekao, da nešto ne pobrkamo kod tvoje definicije, ali povuku se, gledaju, komentarišu, povlače se od sebe, gledaju, postaju sebični, samo on, porodice, to koliko mogu da okupe porodicu. Sad ovdje moraš da vodiš polako računa da ne bismo okarakterisali sebičnim samo onaj konglomerat ljudi koji je pokušao i nije ništa uspeo da uradi, koji je pokušao i morao da zaštiti sebe. Odustaju i odu kući, jer odustaju i odu vani. To je masovno. Senade, šta je dobio taj nekog? Zakasnili smo 30 godine, prošlo 30 generacija. Zlo je počelo 90-ih. Do 2023. 32 generacije je krenulo. Naše generacije su se borile. Ja sam u 6. deceniji života. Ja u 4. Odlično izgleda za 4. deceniju, a ja se trudim za u 6. Nove generacije koje su trebale da nas naslede. Revoluciju nikad nisu vodili 60-godišnjaci, vodili su ljudi od 20, 30, 40 godina. Mi smo se borili i sad smo stigli do tog da budemo prirodni, biološki posmatrači. Kad sam govorila o posmatračima, nisam govorila o biološkim posmatračima, da ne bi tu bilo pogrešno razumjeno. Neka se to razjasnila, ja sam mislio na to. Ne, vidite, mi smo biološki posmatrači. Vi sa 60 ne vodite revolucije, vi sa 60 ne ulazite u politiku, vi sa 60 ne treba da postajete ministri, vi sa 60 ne treba da menjate programe, treba da rade ljudi od 30 godina, treba da dolaze ljudi koji imaju tu energiju. Ja je smatram i mislim da je lično, a znam puno ljudi iz moje generacije koji su imali tu energiju, ali biološki ja moram da postanem posmatrač. A oni koji su trebali, koji treba da pokrenu, da budu aktivisti, njih nema jer su otišli, ali s pravom i ne treba ih osuđivati. To je razlika, to je ogorčenje, to je razočaranost, to je bes. O tome govorim. I ne možemo da kritikujemo zbog toga. Koga treba kritikovati? Ne usmeravati agresiju. Vidi, vrlo jedna specifična greška koja je mogla da se napravi ako iz ove emisije izađemo s tim da su krivi oni koji ćute. Ne, krivi su nasilnici, politički nasilnici. Krivo je pravosuđe koje ih nije kaznilo. Kriva je policija koja je prećutala. Kriv je prosvetni radnik koji nije prepoznao problem. Kriv je psiholog koji nije reagovao na vreme. Ali nisu krivi i oni koji su probali pa nisu uspeli. Dakle, nemojmo da pomeramo agresiju, niste dovoljno reagovali. Niko nije zaustavio, ukrašću i nisam kažnjen, šta ću raditi, pa ponovit ću. Znate, vi imate decu koja gledaju krivični zakon i kažu do 13. nećete biti kažnjeni. Šta je to? Edukacija. Tu je napravljena greška. Pomeramo uvek krivicu na one, nisi glasao, nisi izašao, nisi reagovao. To vam je ono kao što kažu roditelji ne pričaju. Pričaju. Reagovali smo, borili smo se. Tajac, tišina. Pogledaj samo kad smo napravili analizu svih naših emisija zajedno, evo ti i ja, toliko je toga što smo rekli ti i ja za ovih 25 godina upozorili. Upozorili na opasnost, upozorili na bes. Ja se sećam 2015. svih mojih nastupa posle Mahira, kad sam govorila o nasilju, šta se dogodilo? Ništa, Senade. Prošlo je 7-8 godina, imamo samo puno više grobova, a ništa izmenjeno od toga. Niti Aleksin zakon prihvaćen, niti je manje tragedije. Više grobova i više kovčega. U miru. Nije rat. Mir je. A mi imamo smrti koliko hoćete. Zato što imenom i prezimenom, ti o kojim smo govorili, politički nasilnici, niko ih nije sklonio, niko ih nije kaznio. Mafiju su uzeli oko sebe da im budu telohranitelji. I šta ostaje nama koji pokušavamo mirnim protestima, koji pokušavamo dizanjem glasa, koji pokušavamo energijom da kažemo čekajte ljudi, to je zlo, to ne valja. Profesijom. Šta smo dobili? Profesijom često smo, često te naše profesije ostaju. Ljudi koji ukazuju na to, to je naš posao, pa je to i tvoj, dakle, radila se to, budu kažnjeni zato što ukazuju na to. Naravno, zviždači budu kažnjeni. Budu kažnjeni. A uradiš to zbog njih. Znate koliko ima čestitih prosvjetnih radnika, čestitih policajaca, čestitih socijalnih radnika, novinara, psihologa, ljudi u svojim profesijama koji su ostali utišani, sklonjeni, koji su dobili otkaze, koji su bili zaštićeni svedoci na sudu pa su sklonjeni jer su svi ostali uspeli. I to je razlog zašto se dobro povuklo pred zlom. Zašto je nasilje postalo popularno? Zašto imamo sistem? Zašto se nema autoriteta među profesorima? Zašto nema autoriteta među roditeljima koji pokušavaju da pričaju, koji dolaze, koji grle svoju decu, a deca neće sa njima? Zato što se 30, skoro, evo uskoro 30 i nešto godina favorizuje nepravda i zlo. I to je ono zbog čega mi sada imamo taj deo. Kako to da vratimo i da li možemo da vratimo? Pa sad je već trebalo bi puno više vremena da se svaka moja reč ne izvuče iz konteksta. Trebalo bi puno više vremena da objasnimo. Ali hajmo da krenemo od tih jednostavnih stvari. Uvedimo nešto što razvija samopouzdanje i samopoštovanje. Uvedimo ljubav prema životinjama. Uvedimo brigu za ljude. Uvedimo brigu za stare osobe. Uvedimo brigu za decu s poteškoćama. Hajde da volontiramo u svim tim udruženjima. Hajde da nam se vrati taj osjećaj. Ili ono što je jedan moj klijent rekao, bavio se kriminalnim poslovima čitavog života, odslužio je svoje, bio u zatvoru i došao na terapiju. Između ostalo kaže, prvi put mi se desilo u životu da sam na ulici naleteo na kreditnu karticu. I naravno, makinalno sam je uzeo, pa stotine sam ih uzeo i skidao novac. Kaže, prvi put u životu sam je uzeo, uslikao, samo ime i prezime i objavio. I rekao, ako neko traži, na taj broj se javite. Došla je devojka koja je rekla da je na toj kartici imala par desetina maraka. Ali je bila prezahvalna do suza što sam to uradio. I on kaže, taj moj osjećaj ponosa je nešto neopisivo. Bavio se kriminalnim radnjama, bio u zatvoru. A sada je našao karticu i vratio. Našao karticu i vratio, prvi put u životu. I kaže, ne mogu da vam verujem kakav je to osjećaj. Znate kakav je taj moj osjećaj? Ja sam vrlo emotivna. Čudi me da i do sad nisam 15 puta se rasplakala za sve što sam pričala. I eto tako pokušavam te svoje emocije da sklopim, ali ne mogu. Ali verujte mi da mi je toliko emociju probudio. Znate, odjednom dođe čovek i vidite da postoji promena. Pazite, ja verujem u promenu. Istinski radim sa svim svojim klijentima, verujući u to da svako ko je došao može da ode od mene i od onoga što mi radim u savjetovalištu da mu bude bolje. Meni mora da bude više stalo nego klijentu da mu bude bolje. Ova njegova priča je to što pogledate ovako i kažete, hej, čekaj, pojedinac, moguće je. Moguće je da neko ko je do juče bio hladan, arogantan, bahat, povređen, odjednom kaže, čekaj, postoji nešto što mogu da uradim za nekog drugog. I on to kaže. Osmeh te devojke meni ulepšao dan. I on dolazi redovno, želi da se promeni. Takvi ljudi mogu da se rehabilituju. To je taj osjećaj kada mi, kao u onim bajkama, znate kad dečaku imate onu bajku Ledeno srce, kada ledena kraljica uzima dečaka, otima mu srce i on postane hladan. I odjednom na kraju bajke se njemu to srce vraća i on osjeća tu emociju. Ovo je možda nešto što još uvijek dozvoljavam sebi. Možda deluje romantizirano, možda deluje idealistički, možda opet deluje kao ta moja vera u ljubav koju ja imam, ali ja istinski verujem da dobro može da pobedi, zlo. Koliko god sam s jedne strane se predala kao neko ko biološki stari, s druge strane, dokle god budem verovala i dokle god budem živala, verovaću da pravda može da pobedi, da nasilje može da bude uklonjeno, ali samo treba da probamo da svi radimo ono što umemo najbolje i znamo, da se posvetimo tome i da se menjamo i da slušamo tu našu decu. Isključite stvari. Daj, zaista, hajte da svako sad večeras sedne i kaže čekaj šta ja u ovom svom mogućnosti mogu da uradim. Vozim autobus. Zamislite vozača autobusa da ima snage da se okrene i kaže dobro jutro, kako ste? da neko ko uđe pita vozača autobusa kako ste. Zamislite da priđete ženi na šalteru, priđete ženi na kasi u 10 uveče u tržnom centru, koja je preumorna, koju čeka posao, kuća, deca, koja ne zna kako će da kupi možda patike detetu, kažete ste se umorili. To je to što nam fali. A bilo je to. Naravno. Mi smo sebe zaboravili. Mi smo deca sa Balkana koja smo na tome odrasli. I bilo je to i mi znamo. I još uvek dok ne umre i dok ne izumre ova naša generacija, mi znamo šta je briga za komšije. Mi znamo šta je ljubav. Hvala, profesorica. Hvala tebi, Senad. Ne znam da sam pričao o vic, mislim da jesam u emisiji. Kratak je ono, moram uvod, kao sretnu se dvojica psihologa ili psihijatara na ulici. Gledaju se, ovaj prvi kaže, drugo kaže, kolega, vi ste dobro, recite mi kako sam ja. Kakav sam ja, jesam dobar? Pa sad da kažem ono što sam rekla kad sam te videla ili da ne kažem ovako ili da krenemo. Da, to je zbog traume. Odličan si, pomladio si se, 2 decenije manje kalendarski, znači to je odlično, odlično. Da nije bilo ove traume, bilo bi traume. Vidi, a posle... Mislim da je trauma samo fizička. A posle emisije ću te pozvati na neurofeedback koji onako pokušat ću da dođeš i mislim da će se svi ovdje složiti koji rade sa tobom. To prikopčaš na struju nešto pa se čovjek trese. Postaneš i restartuješ se, postaneš, bolji ne možeš da viš. Sve ti se vrati, podmladiš se, sve bude. Pa što ako čovjek neće da bude dobar? E, to jeste suština što ljudi, i to mi se dešavalo, da dovedemo klijenta do tog da bude dobro, ali on mnogo više želi da uživa u tom da mu je loše. Malo smo se navikli da nam bude loše. A ti si dobar, ali možda ti bude mnogo bolje. Dođi da te hipnotišemo. Hipnoza, ima hipnoza. Dogovorit ću ja sa tvojim uposlenicima. Hipnotišeš ljude. 10. tretman kod neurofeedbacka je nešto što liči kada se radi retraumatizacija trauma. Ne, čuti se na neurofeedbacku. To jeste point. Ako neko neće da priča, neka dođe na neurofeedback, rešit će se anksioznost, ne mora reći da kaže. Hipnoza me zanima. Šta? Hipnotišeš i sve ti pacijenti ispričaju. Pa neću ti kažem, dođe da vidiš. Ja bih prije da nafatamo ovih... Vidi, etički, ne smemo da kažemo, svema ako ne dođe, pole svi mi koji radimo terapije, psihoterapije, koji smo psiholozi, šta god da si uradio, ne smemo da kažemo, osim u 2 slučaja, ako spremaš ubistvo i ako spremaš da se ubiješ. Prema tome, sve ostaje među nama ili ono što psiholozi kažemo, mi živimo od tuđih tajne. Mi živimo od tuđih tajne. Profesorica, doktorica Jasna Bajraktarević, doviđenja, vidimo se sutra.